U cilju jačanja pripremljenosti za slučaj dolaska izbjeglica i migranata u zemlje Zapadnog Balkana, vlada Japana osigurala je pomoć regionalnom predstavništvu UNHCR-a u Sarajevu u vrijednosti od 108.000 američkih dolara. Proizvođači iz Bosne i Hercegovine su dio donacije iskoristili za obezbjeđivanje oko 5.000 deka i 1.000 prostirki za spavanje. Over the past two months, growing number of refugees. Tokom proteklih mjeseci bili smo svjedoci velikog priliva izbjeglica koji su bježeći od ratova, nasilja i progona prolazili kroz zemlje jugoistočne Europe na putu prema krajnjem odredištu u centralnoj Europi. Neke zemlje u regiji, uključujući i Bosnu i Hercegovinu, do danas nisu bile direktno pogođene izbjegličkom krizom. Ipak, izbjegličke rute bi se mogle promijeniti uslijed restrikcija koje određene zemlje uvode kada je u pitanju ulazak na njihovu teritoriju. Postoji mogućnost da se u budućnosti dio izbjeglica opredijeli da u tranzitu prema krajnjem odredištu što prođe kroz Albaniju, Kosovo, Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu. Ova japanska pomoć namijenjena je povećanju kapaciteta da se odgovori na potencijalni priliv izbjeglica u ranije pomenute zemlje i to kroz nabavku ključnih potrepština. Cilj projekta Hitna bespovratna pomoć za priljev izbjeglica i migranata u Europu jeste osigurati sredstva za poboljšanje kapaciteta upravljanja granicama, kao i za nabavku hrane i zdravstvenih usluga, posebno u zemljama koje nisu članice Europske unije. Njima je posvećena posebna pažnja jer nisu obuhvaćene sigurnosnom mrežom Europske unije. UNHCR posebno cijeni predostrožnost Japana, a posebno bih također i naglasio i gospodina Ogawe, kroz podršku mjerama pripravnosti u zemljama koje do sada nisu bile pogođene ovom izbjegličkom krizom. U ovom trenutku, a i u dogledno vrijeme, Bosna i Hercegovina ne očekuje dolazak izbjeglica, ali situacija u regiji se može vrlo brzo promijeniti, kao što smo već imali priliku vidjeti. Izbjeglicama je potrebna višestruka pomoć koja se sastoji od hrane, vode, smještaja, lijekova, zaštite i sigurnosti. Uvjeti su teški, posebno tokom zimskog perioda. U slučaju promjene izbjegličke rute, ova pomoć znatno će olakšati boravak izbjeglica u Bosni i Hercegovini.